Dragi gledatelji, evo sa mnom u društvu jedan naš poznati Hrvat, Anton Kikaš. Kad kažem Anton Kikaš, onda odmah asocijacije, avion, oružje, Aksentijević, razmjene, domovinski rat, pa čak i nekakve sumnje, Kanada, bogatstvo, ali ipak Anton Kikaš, legenda. Legenda hrvatskog poraća, hrvatskog rata. Tko je to u stvari Anton Kikaš? Pa evo, hvala lijepo na ovom uvodu. Moji korijeni su iz Međugorja, odnosno Bijakovića, susjednog, i evo tako je to vizavi moji korijena, ali odrastao sam u Kaknju, u jednom malo rudarskom mjestu, da bi onda i danas sam sebi ne vjerujem, sad zamislite, sa 13 godina sam otišao u Sarajevo od kuće i upisao se na geodetsku tehničku školu i sa 17 godina završio kao najmlađi geometar u bivšoj državi. Pa to je skoro za nevjerojatno. Onda sam počeo mjeriti i mjerio, bilo me svuda i po Bosni i Hercegovini i po Hrvatskoj, da bi nakon toga odlučio se studirati i naravno odlučio se za Zagreb. I u Zagrebu sam evo završio geodetski fakultet, da bi onda godinu dana nakon završetka digao sidro i krenuo prema Kanadi. Jednostavno sam osjećao da ozračje koje je bilo u to vrijeme u jugi nije bilo za mene. Naravno, nisam bio ni slučajno spreman ući i prihvatiti partijsku knjižicu. Jednostavno sam tražio jedan prostor gdje mogu imati slobodu govora, rada, kreiranja, i ostvarenje mog sna, to je projektni biro koji sam na kraju evo i ostvario. Došao sam u Kanadu, vjerujte mi, nisam znao jednu riječ engleskoga, i onda je počelo. Prvih 6 mjeseci sam učio engleski 6 sati na dan i nakon toga dobio posao i počeo polagati ispite. I onda kad sam dobio dozvole i za obavljanje geodetskih poslova i građevinskih poslova i urbanističkih poslova, otvorio sam svoj projektni biro i bavio sam se projektiranjem novih naselja. A što to znači? Mijenjao sam farme u okolici Toronta u nova naselja. A da bi promijenili farmu u jedno novo naselje, trebate jednog urbanistu koji napravi urbanistički plan, jednog građevinskog inženjera koji isprojektira kanalizaciju, cesta i vodovod, i jednog geodeta koji onda to stavi u gruntovnicu ili katastar. I ja sam, moram se istaknuti, bio jedini od 200 projektnih birova, bio jedini koji je nudio sve tri usluge pod jednim krovom, jer drugi su morali ići kod urbaniste, kod ovoga, i to je evo ovako moj početak. Uživao sam u tom poslu, da bi isto tako nedugo iza toga odmah uključio se u Hrvatsku zajednicu Toronta i već davne 76. godine bio na određeni način uključen i u nogometni klub Metros Croatia, koji je, evo sa ponosom znamo mi Hrvati, osvojio sjevernoamerički prvenstvo Sjeverne Amerike u nogometu. A onda moram istaknuti i Kosmos, čuveni Pelea, pobijedili smo i bili prvaci Sjeverne Amerike, da bi onda isto tako bio aktivan u drugim poljima, ali vraćam se na 82. Dinamo nakon 24 godine postaje šampion bivše države. I ja oduševljen, a inače Dinamovac, oduševljen tom pobjedom, poklanjam Dinamu i turneju u Kanadu i organiziram nogometni turnir, dovodim prvaka Škotske Celtica, i tako je to počelo. Nakon Toronto Dinamo je još igrao i u Meksiku i u Americi, i evo to je bio isto tako jedan dio moje djelatnosti. Godinu dana poslije toga promoviram nogometne utakmice u Los Angelesu. Doveo sam reprezentaciju Meksika i Gvatemale. Pa onda 84. godine organizirao sam posljednju utakmicu Kosmosa. Vjerujte mi, 1. svibnja 84. godine ja sam organizirao posljednju utakmicu u Los Angelesu i doveo Pelea da bude, tad je već bio on u mirovini,
doveo ga na tu utakmicu i evo, to je jedan dio. Ali isto tako u meni nije bilo mira, pa bi se vratio i rekao, 80. godine sam tražio novi izazov, pa sam radio neke poslove u Maroku. Pa 82. godine na Karibskim otocima u Trinidadu. I to sam se bavio nekim poslovima koji nemaju veze sa mnom. U Trinidadu sam prodavao montažne kuće. U Casablanci sam nudio i radio neke druge poslove, da bi onda, evo tako, to sve skupa izgledalo. I zamislite, onda 1. svibnja 86. kao što sam rekao, organiziram utakmicu, a 10 dana poslije toga letim u Saudijsku Arabiju, jer sam na natjecanju dobio i isprojektirao 10 tračnu cestu u Meki, svetištu Meka u Saudijskoj Arabiji. Pa jel možete vjerovati, ja sam sebi danas kad gledam ne mogu vjerovati. I tako je to išlo. I naravno, poslije toga sam se još jače angažirao u Hrvatskoj zajednici, da bi onda sredinom 80. postao predsjednik Društva hrvatskih privrednika intelektualaca, pa onda 88. predsjednik nogometnog kluba Croatije, pa u isto vrijeme i predsjednik zaklade za izgradnju staračkog doma, pa onda godinu dana iza toga predsjednik zaklade za hrvatske studije. Evo, 27 godina sam predsjednik i brinem se o katedri hrvatskog jezika, a evo, za par dana, odnosno da budem točan, 23. u ponedjeljak siječnja, bit će 30. obljetnica kad sam organizirao prvi banket i za jednu večer skupio pola milijuna za otvaranje katedre hrvatskog jezika, što je bio uvjet za otvaranje katedre. Evo, slavim, u ponedjeljak ću slaviti 30. obljetnicu, da bi onda bilo iznenađenja, sveučilište je promijenilo mišljenje, uvjet je bio da im damo pola milijuna, ja sam skupio to pola milijuna, da bi onda predsjednik sveučilišta došao i rekao mi da ne može doći do toga, jer su pronašli da hrvatski jezik ne postoji. I evo, tako je bilo iznenađenje. Dosta toga bi mogao reći, ali bi se vratio na ono ključno. Što je pobudilo moju djelatnost i rad za Hrvatsku i promoviranje? Kad sam došao u Kanadu, čuo sam, vidio sam, primijetio sam, razgovarao sa ljudima i shvatio da se Hrvatska prikazuje u mračnim slikama. Optuživali su nas, kao što neki danas to čine, a pogotovo naši istočni susjedi, da za sve ono što jesmo ili nismo, i onda je upravo ta spoznaja u meni pobudila jedan prkos, notu prkosa i nata, i odlučio sam, ma ja ću vam pokazati da to nije istina, ja ću promijeniti boje i prikazati Hrvatsku u bojama kako zaslužuje. I sjećam se dobro i moram naglasiti da su, recimo, umjesto izbjegavali spominjanje u tisku, spominjanje ime Hrvatska i koristili Dalmacija. Toliko se negiralo, taj stari jugoslavenski sistem je toliko negirao Hrvatsku i postojanje hrvatskog bića, da ja, evo, to je bilo taj motor koji je, motor i motivacija koja je me krenula naprijed. I evo, do danas, dana današnjega, nisam prestao da radim i neću sve dok živim. A onda dolazi, naravno, 91. i kad sam shvatio da naši policajci, kad sam saznao da naši policajci kupuju municiju na crno da bi se obranili, da bi išli u ophodnju, to je bio ovako početni spoznaje i hitac da kažem sebi, pa nešto moram učiniti. I onda sam predložio moji dvojici prijatelja, ajmo umjesto novaca pokloniti oružje. I evo, to je priča koja će biti, evo, večeras prikazana i sinoć u Karlovcu, večeras ovdje u Rijeci, a sutra već na večer u Frankfurtu, da bi onda u subotu letio iz Frankfurta u Austriju i onda u nedjelju iz Austrije u Minhen, a onda tjedan dana već kasnije počinjem sjevernoameričku turneju sa ovim filmom, a onda u 3. mjesecu planiram turneju po Australiji i Novom Zelandu. I evo, to je ovako priča. Večeras taj film, nisam se bojao umrijeti. Organizator mi kaže da je veliki interes, kao što je svuda bio.
I samo bih dodao da sam zaista iznenađen, pune dvorane. Evo, ona prva turneja koja je počela sa premijerom u Zagrebu, pa onda smo obišli još 9 gradova, od Vukovara, Osijeka, Slavonskog Broda, Vinkovaca, Zadra, Splita, Mostara, Širokog Brijega, završili u mom Međugorju. I evo sada nova turneja. U prošli petak smo počeli sa projekcijom filma u Stuttgartu, dan poslije u Berlinu, dan poslije u Karlsruheu. Utorak prije 2 dana sam bio u Novoj Gradiški, jučer u Karlovcu. I evo tako je to izgleda i tako je taj moj život. Ali vraćam se opet na ovaj film i odlazim ljudi. Nisam očekivao da je domoljublje još uvijek prisutno i ovako jako, što me raduje, jer sam baš prije nekoliko godina osjećao i moji prijatelji su mi i naglašavali da baš nije bilo popularno isticati domoljublje. Čak su mi sugerirali kad sam dolazio, a uvijek me mediji prate, da ne naglašavam baš to domoljublje, što mi je bila teška spoznaja što je loše biti domoljub, što je loše voliti svoju domovinu. Ali kune vam se, to je bila spoznaja koja me opet motivirala i evo sad ovaj moj film je upravo dokaz tog domoljublja. Zašto domoljublja? Ljudi dolaze da vide ovu priču od prije 25 godina, da vide što i kako se dešavalo i drago mi je da se odazivaju na ovakav lijepi način. Gospodin Kikaš, ja sam ovdje sastavio listu od 15 tak pitanja. Pa evo, ja sam zaokružio, vi meni odgovorište na 18. Da, dobro. Ali i fantastično je. Vaš život je stvarno legendaran. Legenda je praktički ono što saživi sa ljudima, zato je... Ja sam slušao kako je to bilo kad se najavio film i dovoljno je bilo kazati Anton Kikaš, jel? Znači već postoje asocijacije, vi ste svoj život sada, kad ste nam ga stavili praktički na stol u ovih par rečenica, onda vidim da je puno sadržajniji nego što mi uopće možemo zamisliti. Ali ja bi se na jednu sitnicu sad, ovu posljednju koju ste pričali, kad ste pričali o domoljubi. Gradili ste, kažete, cestu u Meki. Ne, projektirali. Projektirali cestu u Meki. To je fantastično za ovaj odnos sa islamskim svijetom. Vi dolazite iz Bosne, vidite da multikulturalno može se raditi. Spomenuli ste sad domoljublje. Prošli ste cijeli svijet. Kako je osjećaj domoljublja u Australiji, u Americi i u drugim državama? Ma upravo mi je drago da ste to pitali. Kanađani, a pogotovo Amerikanci, su ponosni na svoju naciju. I vjerujte mi, oni to ističu. Ističu iz svoje zastave i kad je dan državnosti i tako dalje. Tako da je u tom demokratskom svijetu sasvim normalno voljeti svoju domovinu i pokazati svoj doprinos i proslavu kad je to potrebno. Jeste li igdje susreli takav osjećaj kao što se događa kod nas u Hrvatskoj? A on je prisutan, ja svjedočim, zato što vi kažete, vama su govorili, a ja tu ipak živim, da praktički se forsira nekakva ocjena ako ne morate kazati da ste Hrvat, da ne morate pokazati da se radujete što je danas dan državnosti ili bilo koji drugi blagdan. Jeste to slučajno u drugim zemljama negdje se sreli sa takvim stvarima? Ma evo sad ste dotakli jedno pitanje, pa bi zgodno bilo da vam kažem. U Torontu se organiziraju proslave dana državnosti sve etničke grupe. I prije 3 godine moj prijatelj, bivši ministar multikulture, je meni rekao: Toni, inače me prijatelji zovu Toni, kako to da vi Hrvati ne slavite dan državnosti, svi drugi slave? I ja kažem, pa što meni govoriš? Otiđi kod konzula, on to treba napraviti, imamo konzulat. Međutim, on mi je rekao da je razgovarao sa konzulom, ali da je konzul rekao da je zauzet, da nema vremena. I znate što mi je napravio? I nagovarao me, ajde ti organiziraj. Ja sam rekao, ali nije to moja zadaća. I on ode, napravi aplikaciju u moje ime i ja dobivam poziv iz zgrade parlamenta, jer se pred zastava diže pred
zgradom parlamenta, pozivaju me na razgovor da vide ko sam ja, što sam ja, i onda naravno sigurnosne službe su uključene i ja sam organizirao proslavu prije 3 godine i digla se hrvatska zastava. Evo, to je ovako izgledalo, baš proslava državnosti. Naravno da mi je žao da se to ne organizira. Nepojmljivo je da sam ja, evo, organizirao i taj dio proslave Dana državnosti, što treba biti u svakom slučaju odgovornost konzularnih predstavništva uz dogovoru sa, naravno, hrvatskom zajednicom. Na jednom mjestu sam pročitao, kako ste kazali, jednu rečenicu koja je mene malo dirnula, kad sad vas slušam, onda vidim i kad pogledam vama u oči, kad vi pričate o domoljubju, o domovini, onda vidim da ste s pravom, može biti, kazali to. Vi ste rekli kako vi koji živite vani volite više ovu domovinu zato što vam nedostaje jer niste tu stalno prisutni. To je točno, ja sam to izjavio i to danas i danas tvrdim, da jednostavno nam ta domovina fali i ta ljubav je kod nas prisutnija i naglašenija nego što je to u domovini, ali evo, to bi bilo sve. Mislim da tu nema ništa lošega i ne bi se trebali uopće nacicati ko više voli. Ja to gledam ovako sa jednog šireg aspekta, evo, to je to. Dobro, vaše domoljublje nije nastalo onog momenta kad ste vi krenuli avionom punim oružja prema Hrvatskoj. Vaše domoljublje je očito usađeno u onom korijenju odakle i jeste krenuli. Zanimljiva je situacija da Hrvati iz Bosne obično se deklariraju kao Hrvati, a Hrvati iz Hrvatske te iste ljude obično zovu Bosancima. To smo samo mi Hrvati, pa onda nije ni čudno. Ajde da o onom događaju iz 91. znamo skoro pa sve. Dovoljno je ono bilo, jer vidjeli smo kako su vas uhitili, vidjeli smo kako su vas razmijenili. No, nedugo po momentu razmjenjivanja, jer ja ne bih pričao večeras, odnosno danas, o ovoj torturi, tamo što ste proživili, to znate vi. Hvala vam za to što ste to radili i za moju djecu i za našu kompletnu domovinu. Baš vam od srca hvala. Međutim, nešto drugo me zanima. Tu godinu ste proveli, napravili ste nešto što je čudno. Mi nismo bili pod embargom, vi ste dovezli avion pun oružja, vratili ste se u svoju, kako vi kažete, drugu domovinu, ili prvu, kako god hoćete, ali drugu domovinu. Vratili ste se i te godine kad ste se vratili, vi postajete osoba godine u Kanadi. Je li to posljedica ovoga što se događalo tih par mjeseci? Ma ne, ni govora. To je moja zasluga. Ja sam zaista, koliko sam god bio tih 80. godina aktivan u hrvatskoj zajednici, čuli ste da me je bilo svuda i svagdje. I moram samo naglasiti, sve te predsjedničke uloge koje sam imao, nisam ja bio taj koji se namećao, nego su dolazili ljudi iz tih udruga i tražili me da postanem predsjednik. I vjerujte mi, to je istina, jer ovako slušajući ovo što sam rekao, predsjednik 4 udruge, znate, nekako se osjeća čovjek pa, da sam se namećao, a upravo je ono obratno, pa sam htio naglasiti. Vraćam se na ovo. Ja sam zaista bio aktivan i u kanadskoj zajednici. Bio sam, duga je to priča, bio sam član savjetodavnog odbora jednog sveučilišta, jednog koliđa za sastavu programa, nastavnog programa, pa sam bio uključen u druge aktivnosti, pa sam, evo, i 2001. godine, kad je Toronto pokušao dovesti olimpijadu u Toronto, bio sam u užem odboru olimpijskog odbora, pa uspuda za vaše gledatelje kažem, bio sam ponosan. Zamislite, 2 tjedna prije nego što je bila odluka u Moskvi, gdje sam naravno bio sa premijerom vlade i svim uzvanicima u delegaciji kanadskoj, ja sam sa predsjednikom, njegovim ocem, njegovim tajnikom, bio 4. osoba koji je išao sa privatnim avionom po Europi, lobirao, i tako da, da je to bio i moja uključenost oko tog dobivanja olimpijade. Nažalost, izgubili smo od Pekinga,
koji je to dobio, ne bi išao u detalje, ali smo pobijedili Pariz koji se natjecao u Istanbul i Osaku i evo tu sam bio aktivan i još mnogo toga, znate. Tako da taj 92. kad sam etnički Tisak, kad me proglasio čovjekom godine, isto tako na proslavi 125. obljetnice Konfederacije Kanade. Evo, Kanada ove godine slavi 150. obljetnicu Konfederacije Kanade. Te prije 25 godina dobio sam medalju guvernera i zaslanika kraljice, isto tako za moj doprinos, a evo prije 4-5 godina, 2012. evo, kad je kraljica Elizabeta slavila 60. obljetnicu kraljevstva, dobio sam isto tako dijamantu jubilarnu medalju kraljice Elizabete, tako da je kroz te medalje, kroz ta priznanja, a bilo ih je još, je samo potvrda moje djelatnosti u kanadskoj zajednici. Recite, ima još takvih Hrvata tako aktivnih? Ne možemo imati dva Antuna Kikaša, ali... Pa ja bi to rađe prepustio drugima, neka kažu, zaista ne bi o sebi ništa, ali samo ću vam reći. Ima li aktivnosti među Hrvatima tako sličnih? Pa naravno, postoje razne udruge koje su aktivne, ali ne bi ulazio u detalje, znate. Jasno. Da li, pogotovo kad su u pitanju pojedinci, znate. Da, jasno. Samo bi dodao jedan interesantan detalj. Kad sam prije nešto više od 3 godine postao vlasnik hrvatskog televizijskog programa Croatica TV, koji uređujem svaki tjedan, onda sam išao na razgovor sa televizijskom kućom prije nego što su me prihvatili kao vlasnika i onda kad sam prije sastanka sam poslao svoj životopis i kad sam došao na intervju kod tog, na razgovor kod tog direktora, znate kako je rekao? Kaže, ma evo, upravo sam pročitao vaš životopis. Imam samo jedan komentar. Ne vjerujem da ovo jedna osoba može napraviti. Vjerujte mi, toliko je pun i bogat taj moj životopis. Evo, iz ovoga malo što ste čuli, ali zaista bi još dodao moj dragi prijatelj, doktor Drago Štambuk, koji je vrhunski diplomat, koji je vrhunski pjesnik, je rekao, jesi li ti uopće svjestan sebe da si ti jedno nepresušno vrelo, znate, hvala mu na tom lijepom komentaru, ali vjerujte mi, upravo je tu negdje kod mene. I kad me pitaju na ovoj turneji i danas ovdje, jeste li umorni sinoć u Karlovcu, ma nisam, evo, ja sam spreman da idem. I čega sam pitaš u tu stranu? Jutro su me pitali ovdje, pa jeste li umorni sinoć? Ma nisam, pa hoćete moći izdržati? Pa moću, ali ne mogu više od 24 sata. Do 24 sata možete računati na mene. Evo, živa istina. A gdje crpite tu svu snagu? Pa, jednostavno, Bog me podario zaista sa jednom dušom punom ljubavi i još pjesničkom dušom. I onda ta ljubav koja je kod mene duboko protkana u mojem biću, u cijelom svom spektru, ljubav prema Bogu, prema obitelji, prema domovini, prema rodbini, prijateljima, cijelom okruženju, je to što me kreće naprijed, a pogotovo kad je u pitanju Lijepa naša, tu ja volim reći, nisam gospodar svog tijela. Evo tako, i hvala dragom Bogu da mi daje tu snagu, volju, i evo, vjerujte mi, dok živim, neću prestati. A još bih samo usput naglasio, ako bi nešto htio reći o sebi, onda bi dodao lijepe riječi Drage Ivaniševiću u njegovoj pjesmi, kud god da krenem, sa mnom je Hrvatska, i evo, to je to. Ajde, moram još dva pitanja, pa vas nećemo. Dotakli ste se Štambuka, Ivaniševića, ne bježite od onoga što je vaša ljubav. Vaša ljubav u posljednjih 20-30 godina je i pjesništvo. Kako se to rodilo? Pa evo, baš je to interesantno. Ta inspiracija
rodila se negdje 87. godine, gdje sam na letu na Karipske otoke, slušajući zvuke motora i gledajući nebo i oblake, dobio inspiraciju i napisao prvu pjesmu koju sam dao naslov Put u raj, i upravo ta pjesma počinje: dok slušam zvuke motora i srce tvoje uz moje, na putu našem sanjam najljepši san u dvoje, i tako pogledaj dole oblake, a nebo iznad nas, dok more i sunce sprema ovo zemaljski raj. I onda sam završio tu pjesmu i evo brzo slećemo na otok Jadranskog mora, gdje sunce i more sprema ovo zemaljski raj. Karipski, ta inspiracija, Karipski otok gdje sam sletio na Barbadosu, zamijenio sam sa Jadranskim. I otuda, kad je to krenulo, jednostavno je moja duša bila, teško je bilo kontrolirati, dosta pjesama, drago mi je da su moje pjesme pjevali poznate imena, neću sada u ovom trenutku da ne bi nekoga ispustio, ali evo, to je to i hvala Bogu da pišem kontinuirano pjesme i one se rađaju i danas, samo jedna mala inspiracija i evo nova pjesma. Fantastično. Evo, vi se nećete ljutiti što se mi nismo doticali u ovom kratkom razgovoru baš onoga po čemu vas ljudi najviše pamte. Nismo se dotakli ni Beograda, nismo se dotakli niti UDBA-e, nismo se dotakli niti onih koji su nam uvodili embargo. A moram vas pitati još, ajde makar to. Samo izvolite. Danas je, dali ste zanimljivu konstataciju kako je došlo do embarga na uvoz oružja za države bivše Jugoslavije. I spomenuli ste neke osobe koje su još uvijek aktivne i aktuelne. I sad me to dovodi do onoga i do one naše situacije o kojoj smo počeli pričati, koja nas pomalo zabrinjava, a vi uvijek kažete Hrvatska može puno više, Hrvatska hoće, Hrvatska neće kleknuti. Nije li ta UDBA? I još zaslužuje. I zaslužuje, zaslužuje svakako. Dobro, ali ja kad se sjetim, sad je moj uvod malo duži, znate, za to vrijeme rata ja sam bio malo na frontu, malo bi došao kući i znao sam da nikad ne možemo izgubiti rat. Znate zašto? Našao bi na trgu puno sklopljenih ruku koje je molilo. Znači, molili su, a vi ste, sinoć rekli, slušao sam vas, kad nekoga nešto tražite i molite, uvijek to dobijete jer je ljudima draže davati. No da se ja vratim u ovom. Nije li nam ta generacija koja je ostala političara iz Jugoslavije, koju očito Hrvatska nije na srcu, naškodila u ovim poratnim danima od rata na ovamo, pa su nam se događale ovakve stvari kao što se događaju? Pa evo, spomenuli ste taj embargo, znate, ja sam zaista, meni su neki neupućeni ljudi prigovarali da sam ja dobio avion puno oružja za vrijeme embarga i kao da sam naštetio Hrvatskoj državi. A ne znaju da je tek skoro 4 tjedna kasnije, 24. rujna, uveden embargo, a ja sam sletio 31. kolovoza. I zaista je sramotno. I moram spomenuti gospodina Lončara koji je bio uključen u taj embargo. Zamislite, Hrvat svojoj domovini nameće embargo, a ona se nema čime braniti. I zato smatram da je to jedan zaista čin za koji ne znam kako bi ga okarakterizirao. Jedan čin svoje vrsne izdaje, jer svom narodu nametnuti embargo koji se proba braniti protiv agresora koji je naoružan do zuba je bez presedana. I evo, to je ovako taj detalj. Žao mi je da se kasnije isto tako dešavaju stvari gdje naši političari, neki vrhunski, znate, jednostavno daju izjave, kao što je bivši predsjednik Josipović u izraelskom parlamentu rekao da u Hrvatskoj još uvijek je prisutna ustaška zmija. To su ovako izjave gdje meni mozak stane. Znate, govoriti protiv svoje vlastite države. Ma ne znam, zar može biti,
gori čin, a pogotovo što nije točno, znate, ne postoji gdje, ako ima, ti kao predsjednik što si učinio da napraviš. A vjerujte mi, naši istočni susjedi možete im donijeti crno na bijelo, oni neće priznati da je to tako. I evo tako sam samo ukratko probao odgovoriti na ovo vaše pitanje. Recite mi za kraj, evo sigurno imate što poručiti, poručili ste puno svojim životom, vi ste poručili da je toliko nema riječi kojim biste mogli više poručiti šta bi trebalo raditi, jer očito zanima me još jedna mala digresija. Jeste se vi bavili kad poslom u kojemu niste uspjeli? Ne sjećam se, vjerujte mi. Imate i fantastičnu obitelj koliko sam ja. Je, hvala Bogu, evo, zaista me Bog podario. Imam divnu suprugu, dva sina Roberta i Marka koji su 24 i 22 godine, koji vole Hrvatsku istim žarom kao i Kanadu, rođeni u Kanadi, koji mi pomažu i oko pripremanja svakotjednog tjednog programa na televiziji. Ponosan sam na njih da vole Hrvatsku, a pogotovo kad je u pitanju nogometna reprezentacija i sportaški i sportski uspjesi, tu oni sve prate i evo to je taj dio. A zaista sam probao i bavio se mnogim drugim stvarima i sve mi je nekako išlo od ruke. Da budem iskren, prije 3 godine kad sam ja postao vlasnik Hrvatskog televizijskog programa, moram naglasiti, ja, bivši vlasnici, odlučili ga prodati i išli i nudili svim udrugama i gospodarskoj komori i društvu žena i crkvama i pojedincima i niko nije htio otkupiti taj program. I kad sam vidio da će se ugasiti, vjerujte mi, u zadnji minut sam uskočio, otkupio to i nametnuo sebi jedan teret, jer na kraju krajeva svaki tjedan uređivati taj televizijski program je jedna velika obveza. I evo, nisam, mislio sam da, pa ja to ne znam raditi, ali evo, vjerujte mi, i tu sam shvatio da imam afiniteta, podigao gledanost, ljudi su više nego zadovoljni, drago i da mogu obogatiti, jer ne prate, ne znaju, nemaju satelitske televizije, i onda, vjerujte mi, osjećam se da evo mogu doprinijeti, iako sam mislio, jer sam prije nekoliko godina prodao svoj vlastiti biznis da bi se posvetio još više obitelji, da bi za svoj groš radio, imam dosta hobija, međutim evo ispalo je ovo, i tako da su to moje spontane reakcije gdje jednostavno ne mogu ništa tu izmijeniti. A moja poruka za kraj, kao što ste rekli, bila bi, ma znate što, ma moramo sjediniti naše snage, moramo napraviti jedno zajedništvo, moramo napraviti zajedništvo iseljene i domovinske Hrvatske, moramo ojačati taj most, jer svako od nas svojim doprinosom može pomoći da Hrvatska krene naprijed. I ja duboko vjerujem, kao što sam to na kraju filma i rekao, Hrvatska još nije pokazala svoje pravo lice, pravi dani tek dolaze. Ja duboko vjerujem u bolje sutra, a kad kažem to, duboko vjerujem u mlade. Oni su budućnost Hrvatske, oni su pokazali, ja pratim, idu na natjecanja, donose zlatne medalje, pobjeđuju i Amerikanci i Kineze, i nadam se da će ova nova vlada prepoznati snagu tih mladih ljudi i dati im potporu. I evo, to bi ovako bio moj komentar za kraj. Ma, neće biti kraj, ja ću vas pitati još nešto. Ja vas kratko poznajem. Razgovarali smo 3 minuta, sinoć i sad ovih pol sata. I sad ja dolazim do jednog zaključka, pitao sam vas s razlogom jeste li kad radili posao, a da niste uspjeli, jer imam osjećaj da pred sobom imam čovjeka koji toliko široko gleda, koji je otvoren u svakom momentu, koji se daje i koji ne zna mrziti. Sad ja ne znam to i pitam vas stvarno. Vi ste bili u Beogradu, bili ste zarobljeni, je li ostalo i je li bilo uopće mržnje u vama prema onima koji su vam to radili?
Ma, hvala vam na ovom pitanju. Ma ne, i moja pjesma koju sam napisao, jedna od 20 pjesama, Duša mi se tiho gasi, završava stihovima. Ostali su zadnji sati, ali neću vas kleti, lagano se duša gasi, u tišini ja ću mrijeti. I evo tu, onima koji su me mučili, koji su mi rebra iz globove lomili, ja sam kroz tu pjesmu uprostio i opraštam svima onima koji čine zla. Opraštam i onima koji pljuju na mene. Opraštam i onima koji su me pokušali zaustaviti da ostvarim cilj, a kao što sam već rekao nekoliko puta, nisu ni svjesni sve što su me više probali zaustaviti. Ja sam bio sve jači i jači, i evo to je ovako je zaista sastavni dio moga života i tako ću i nastaviti. A ponosan sam na taj sakralni dio. Ja sam rekao da zahvaljujem između ostalog u mome uspjehu prije svega roditeljima mojim koji su me odgojili u jednom poštenom kršćanskom duhu, i tako je počeo taj moj život gdje me mati i nas petero vodila u crkvu, gdje sam sa 10 godina ministrirao u crkvi i evo danas pomažem svim crkvama, svima drugima, pa je drago mi da imam upravo bogatu dušu punu vjere u Boga i svega što je Hrvatsko, da mogu doprinijeti jedan mali doprinos da bi Hrvatska sutra krenula naprijed, da bi je obasjalo pravo sunce koje ona zaslužuje. Gospodin Kikaš, ja sam siguran koliko ste se vi posvetili Hrvatskoj da će se vama to vratiti i da će se vratiti Hrvatskoj. Evo, ja ću vam se zahvaliti, ali i prekinut ćemo sad razgovor jer nemamo više vremena, ali samo pod jednim uvjetom, kad dođete idući put da opet sjedemo, može tako? Može, ali samo bi ja na kraj rekao, zaboravio sam da zahvalim svim onima koji u ovih 25 godina kad ih srećem i kad prepoznaju da sam to ja, znate što mi kažu, ma sjećam se vašeg slučaja, molili smo za vas. I vjerujte mi, to je najljepši poklon koji sam dobio i koji stalno dobivam, a ja sam duboko uvjeren da te njihove molitve su mi pomogle da izađem iz zatočeništva, i još mi je drago da sam izašao 25.11. na dan Svete Katarine i tako svake godine slavim moj drugi rođendan. Evo, proslavio sam ga nedavno, moj 25. drugi rođendan. Hvala i vama na ovom pozivu i sve najbolje. Hvala vam lijepa, gospodin Kikaš, još jedan put. A vama, dragi gledatelji, jedna poruka. Nisam to mislio, nisam to nikad napravio. Sreli smo čovjeka koji ima tako široko srce, tako široku dušu i koji voli. I uspio je. Mislimo mi malo o sebi, da li mi dovoljno volimo, čak i one koji nas ne vole. Hvala.